Noćni slalom svjetskog kupa u austrijskom Schladmingu donio je još jedan fantastičan rezultat za hrvatsko skijanje. Mrkopaljka Leona Popović osvojila je 6. mjesto, svoj najbolji rezultat u karijeri. Pozdrav i za mene odličan dan u Schladmingu, odnosno večer. Uspjela sam ostvariti svoj najbolji rezultat. Stvarno sam jako sretna, uspjela sam odraditi dvije odlične vožnje, uvjeti su bili stvarno idealni i jako sam zadovoljna što sam uspjela pokazati stvarno svoje odlično skijanje i naravno najbolji rezultat što uvijek jako veseli. Leona Popović je u ovoj sezoni osvojila bodove u svih 7 slaloma svjetskog kupa i nakon 7. mjesta u Zagrebu, 6. mjestom u Schladmingu još je popravila svoj najbolji rezultat. Skijala je sjajno, agresivno i tehnički točno, a u drugoj vožnji je pokazala da u slalomu pripada u sam vrh ženskog skijanja. Nakon 12. mjesta u prvoj vožnji imala je 6. najbolje vrijeme u drugoj vožnji. Ja sam jako naravno sretna i ponosna zato što smo jako, jako puno vremena proveli zajedno. Mislim da je to, da je taj rezultat, da je ona to dugo ima u sebi već, samo što to nikako da dođe u pravo vrijeme na pravo mjesto. Tako da evo, drago mi je da jučer konačno su se kockice posložile onako kako su trebali. Ida i Leona zajedno su na skijalištima provele puno vremena. Od kad sam ja ušla u reprezentaciju je ona već ono, bila punopravni član, onda smo 4 godine bile baš samo na zvijev ekipi, tako da mi je stvarno dragi su mi ti njezini uspjesi jer ih na neki način ono, doživljavam i kao svoje, odnosno ne, to možda nije pravi izraz, ali mislim da su mi njezini uspjesi ipak emocionalno draži nego uspjesi drugih natjecitelja. Nek se niko ne uvrijedi. Ostale hrvatske predstavnice nisu se jučer uspjele plasirati u drugu vožnju. Leona Popović je sada na 11. mjestu u poretku najboljih slalomašica svijeta. Pred njom su zimske olimpijske igre u Pekingu koje počinju 4. veljače. Sretno, Leona!